U Osječkom udruženju stanara najavljuju ovu godinu posvetiti problematici podstanarstva u zgradama zajedničkog stanovanja. Smatraju da se pitanje podstanarstva treba bolje regulirati, bolje nadzirati i kažnjavati nepravilnosti. A one se najčešće odnose na prijevare vezane za broj prijavljenih i stvarno useljenih stanara. Nije rijedak slučaj da na određenoj adresi prijavljen bude jedan stanar koji međutim ilegalno stan dijeli s još nekoliko osoba. U udruženju stanara smatraju da će saveznike za aktivnosti na ovom polju naći u gradu Osijeku i gradskim tvrtkama, poput Vodovoda ili Unikuma, koji računa ne ispostavljaju prema visini pružene usluge, što u slučaju ilegalnih podstanara stvara nerealne račune, posebno u zgradama gdje su brojila zajednička. S obzirom kako je jedna od većih stopa rizika od siromaštva u kategoriji kućanstva s uzdržavanom djecom zabilježena u kućanstvima s troje i više djece, grad Vukovar odlučuje pomoći takvim kućanstvima i time utjecati na smanjivanje iseljavanja iz Republike Hrvatske. Prema prvim procjenama, u gradu Vukovaru živi 100 obitelji sa troje ili više djece do 16 godina starosti koji bi mogli biti korisnici ove mjere. U gradskom proračunu osigurano je oko 1 000 000 kuna, a obiteljima će se sufinancirati troškovi vode i odvodnje, električne energije, grijanja, plina i odvoza kućnog otpada do 950 kuna mjesečno, te jednom godišnje naknade za troškove ogrijeva, kruta goriva u iznosu od 2100 kuna, a sveukupni iznos naknada je oko 6300 kuna godišnje. EMBER, odnosno Ever Moving Border Emergency Response, projekt je na čiju realizaciju su hrvatsku i srbijansku stranu potaknule poplave koje su nas zadesile u lipnju 2013. i svibnju 2014. godine. Uz edukacije kao nezaobilazan čimbenik svakog prekograničnog projekta, iz ovog valja istaknuti nabavku opreme koja je nedostajala i s jedne i druge strane rijeka. Danas potpisan sporazum osigurao je Crvenom križu, civilnoj zaštiti te klubu podvodnih aktivnosti korištenje 7 novih vozila. Projekt je ukupno vrijedan 1 300 000 eura, a uz vozila koja su koštala 1 380 000 kuna, valja dodati i pumpe visokog kapaciteta za ispumpavanje vode, čamac, prikolicu, šatore za smještanje evakuiranih osoba, mobilnu kuhinju te svu potrebnu opremu za pružanje prve pomoći. Usto pojačana je komunikacija hrvatske i srbijanske strane kako bi se u buduće pravovremeno reagiralo te spremnije dočekalo nepogode kao što su spomenute poplave. Unatoč 6-mjesečne krize vlasti i djelomične blokade aktivnosti u općini Čepin zbog preslagivanja većine u vijeću tijekom 2017. godine, općinsko vodstvo ipak je uspjelo realizirati oko 95% planiranih ili započetih kapitalnih infrastrukturnih projekata. Među najznačajnijima bili su završetak parka s dječjim igralištem u novom naselju, zatim biciklistička staza Čepin-Osijek, asfaltiranje više nerazvrstanih cesta te izgradnja komunalne infrastrukture u poslovnoj zoni Čepin. Za 2018. godinu izglasan je ambiciozan proračun od 53 000 000 kuna, što je s postizanjem političke stabilnosti i ravnoteže u vijeću sasvim realno zaočekivati, ističe načelnik općine Čepin Dražen Tonkovac. Od ukupno 53 000 000 kuna izvorni budžet općine iznosi 22 000 000, dok će ostalih 30 000 000 biti osigurano iz donacija te već prijavljenih projekata iz raspoloživih nacionalnih i fondova Europske unije. Mlada osječka sportašica Marija Lozančić, članica mačevalačkog kluba Dmitar Zvonimir, dobila je veliko međunarodno priznanje uvrštenje među ambasadorice sporta koje će sudjelovati na olimpijskim igrama mladih u argentinskom Buenos Airesu. Mariju Lozančić, 21-godišnju osječanku koja uz natjecateljsku obavlja i trenersku funkciju u osječkom klubu, Međunarodni olimpijski odbor uvrstio među 76 sportaša iz cijelog svijeta u dobi do 30 godina koji će kroz program mladih kreatora promjena boraviti u Buenos Airesu. Marija Lozančić od 6. do 18. listopada 2018. godine bit će jedina iz Hrvatske u svojstvu ambasadorice sporta zahvaljujući nominaciji matičnog kluba i Nacionalnog saveza uz posredovanje Hrvatskog olimpijskog odbora. Sutra će biti pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz malo kiše. Na kopnu će puhati slab jugozapadni vjetar, jutarnje temperature zraka na kopnu između 0 i 5, a najviše dnevne doseći će čak i do 15 Celzijevih stupnjeva.